Iz Evanđelja po Ivanu. Kaže Filip Isusu: Gospodine, pokaži nam Oca i dosta nam je. Na to će mu Isus: Filipe, toliko sam vremena s vama i još me ne poznaš. Tko je vidio mene, vidio je i Oca. Kako ti onda kažeš, pokaži nam Oca? Ne vjeruješ li da sam ja u Ocu i Otac u meni? Tko vjeruje u mene, činit će djela koja ja činim. Da veća će od njih činiti, jer ja odlazim Ocu. I što god zaištete u moje ime, učinit ću. Navještaj Isusova odlaska na posljednjoj večeri izaziva Petrovo pitanje: Gospodine, kamo ideš? Isus odgovara i usmjerava: Ocu možemo doći samo po njemu i kroz njega. Jedan od dvojice današnjih slavljenika, a slavimo apostole Filipa i Jakova, Filip izriče želju da nam Isus pokaže Oca i to nam je dosta. Isus govori da su On i Otac jedno. Tko je vidio njega, vidio je i Oca. Uz to Isus daje i dva velika obećanja. Obećaje vjerniku da će činiti još veća djela nego što je On činio. Te obećaje da će uvijek slušati i čuti molitve onih koje će uputiti Ocu u njegovo ime. Budući da su relikvije ove dvojice apostola zajedno položene u Rimsku crkvu 12 apostola, zajedno ih i slavimo u jednom blagdanu. I mi, zajedno s njima, zagledajmo se u Isusa i prepoznajmo u njemu Očevo lice, njegovu ljubav i ispruženu ruku. Biti Isusov učenik je zahtjevno. Traži rizik i ponekad vodi kroz neizvjesnost, ali nikada u neizvjesnost. Biti Isusov učenik, ukoliko to istinski odlučimo i iskreno zaživimo, nosi promjene u našem životu. Ulijeva u život božanske moći koje omogućuju ostvarenje svih zadaća koje On svojim učenicima povjerava. Neka se Bog proslavlja u svakom našem koraku za i s Isusom. Vjerujmo njegovoj riječi i prihvatimo ruku ljubavi i života.